Zagreb, 15. listopada 2023. Kiša je nemilosrdno udarala po prozorima stare zgrade u Ilici, a zvuk kapi koji su padali stvarao je ritmičnu melodiju koja je odzvanjala kroz prazne hodničke. U toj istoj zgradi, u malom stanu na 3. katu, 10 godina stari Marko Petrović je stajao pokraj kreveta svoga oca, držeći u ruci smežuranu bilješku koja je mogla promijeniti sve. Njegova majka, Ana, je već 3 sata sjedila u uglu sobe, nepomično gledajući u pod, dok su joj suze polako klizile niz obraze. Otac, Tomislav, ležao je blijed kao snijeg, a njegov dah je bio sve slabiji. Liječnici iz Zagrebačke bolnice rekli su da nema nade, rak je bio u uznapredovoj fazi, a kemoterapije više nisu pomagale. Ali Marko nije htio odustati. U svojoj dječjoj ruci držao je posljednju nadu, poruku koju je dobio od misterioznog starog čovjeka koji je tvrdio da poznaje liječnika koji može pomoći. Poruku koju je trebao dostaviti doktora Milanu Novaku, najpoznatijem onkologu u Hrvatskoj, čovjeku koji je spašavao živote kad se činilo da je sve izgubljeno. Što je bilo u toj poruci? Nisam Marko to nije znao. Ali znao je jedno, morao je pokušati. Morao je pokušati spasiti svog oca. Čak i ako je to značilo ići sam kroz polu noć, kroz kišenjske ulice Zagreba, do privatne klinike doktora Novaka. I tako počinje priča koja će sve promijeniti. Priča u kojoj će jedan dječakov čin očaja dovesti do otkrića koje nitko nije mogao predvidjeti. Prije nego što počnemo, kliknite like, pretplatite se na kanal i napišite iz kojeg grada ili zemlje nas slušate. Volimo čitati vaše poruke. Sat je pokazivao 20:30 kad je Marko tiho izašao iz stana, pažeći da ne probudi majku koja je konačno zaspala od iscrpljenosti pokraj očeva kreveta. U džepu jakne osjećao je bilješku, malu, bijelu, pažljivo presavijenu, ali nekako toliko važnu da mu se činilo kao da drži cijeli svijet. Ulice Zagreba bile su puste, a kiša je stvarala male potoke uz rubnjake. Marko je išao Ilicom prema centru, njegove tenisice već potpuno mokre, ali to ga nije brinulo. U glavi mu se vrtjele riječi starog čovjeka kojeg je upoznao ispred bolnice prije 3 dana. Dečko, rekao mu je taj čovjek crnkastom, raspucanom glasom, znam što prolaziš. I tvoj otac i moj sin prošli su kroz isto. Ali postoji netko tko može pomoći. Dr. Milan Novak. Daj mu ovu poruku i reci mu da ju šalje Ante Barić iz Slavonskog Broda. Marko se sjećao kako mu se tada učinio čudan taj stari čovjek. Odjeća mu je bila pohabana, ruke punu žuljeva, a oči su mu bile pune tuge, ali istovremeno i nade. Možda je trebao reći mami o poruci, ali ona je već bila toliko tužna da je Marko bojao da bi to moglo biti još jedan razlog za plakanje. Nakon pola sata hodanja, došao je do Frankopanske ulice gdje se nalazila privatna klinika doktora Novaka. Zgrada je bila moderna, sva u staklu i čeliku, potpuno drugačija od starih zagrebačkih zgrada s kojima je Marko bio naviknut. Ispred ulaza stajao je čuvar u uniformi. Hej, mali, što radiš vani po ovoj kiši? Upitao je čuvar blago, vidjevši mokrog dječaka. Moram predati poruku doktora Novaku, mucao je Marko, drhtav od hladnoće i nervoze. Dr. Novak još radi, ali ne prima pacijente bez najave. Osim ako nije hitno. Hitno je, prekinuo ga je Marko. Moj otac umire. Čuvar je pogledao dječaka, vidio mu u očima očaj i odlučio je ipak nazvati doktora Novaka. Nekoliko minuta kasnije, iz lifta je izašao visok, elegant muškarac u bijeloj mantiji. Dr. Milan Novak imao je oko 50 godina, sjedu kosu i oči koje su odel godine iskustva u liječenju najtežih slučajeva. Ti si dječak koji me traži, upitao je doktora Novak, čučnuvši do Markove visine. Da, imam poruku za vas. Od Ante Barića iz Slavonskog Broda. Dr. Novak je zastao. To ime nije čuo godinama, ali se sjećao. Sjećao se vrlo dobro. Marko je drhtavim rukama izvukao bilješku i predao ju liječniku. Dr. Novak ju je pažljivo otvorio i počeo čitati. Kako je čitao, vraz mu se lica mijenjao, od radoznalosti do iznenađenja, zatim do nešto što je ličilo na šok. Odakle imaš ovu poruku? Upitao je doktora Novak tiho. Čovjek mi ju je dao ispred bolnice. Rekao je da možete pomoći mom ocu. Dr. Novak je ponovno pogledao bilješku, zatim dječaka. Kako se zoveš? Marko Petrović. A tvoj otac? Tomislav Petrović. Ima rak pluća. Liječnici kažu da nema nade, ali ja ne mogu odustati. Dr. Novak je šutio dugo vremena,
držeći poruku u rukama. Onda je pogledao dječaka kojemu su se oči napunile suzama. Marko, rekao je polako, idem s tobom. U autu doktora Novaka, dok su se vozili prema Petrovićevoj kući, Marko je ukrao pogled u poruku koja je ležala na sjedalu između njih. Handwriting bio je trajan, ali čist, a mogao je razabrati samo nekoliko riječi. Tvoja je kćer. Oprosti mi, dječe. Dr. Novak, usudio se pitati Marko. Što piše u poruci? Liječnik je duboko udahnuo prije nego što je odgovorio. Nešto što mijenja sve, dečko. Nešto što mijenja sve. Kad su stigli do zgrade, doktora Novak je tiho išao u stepenice, noseći svoju liječničku torbu. U stanu je Ana Petrović još uvijek sjedila pokraj muža, koji je ležao nesvjestan. Tko ste vi? Zapitala je Ana kada je vidjela nepoznatog čovjeka kako ulazi u stan. Dr. Milan Novak. Vaš sin je došao do mene. Marko. Ana je pogledala sina koji je stajao u vratima, potpuno mokar. Što si to napravio? Ali doktora. Novak ju je prekinuo. Gospođo Petrović, mogu li pogledati muža? Ana je mahala glavom, ne znajući što da očekuje. Dr. Novak je pristupio krevetu, izvukao stetoskop i počeo pregled. Nakon nekoliko minuta, podigao je pogled. Koliko dugo je bolestan? 8 mjeseci. Rak pluća, 4. stadij. Dr. Novak je ponovno pogledao poruku, zatim Tomislava koji je ležao blijed i slabašan. Gospođo Petrović, počeo je pažljivo. Prije nego što išta kažem, moram vas pitati poznajete li Antu Barića iz Slavonskog Broda. Ana je zastala. To ime nije čula godinama. Ante, da. Bio je Tomislavov najbolji prijatelj prije mnogo godina. Zašto? Dr. Novak je pogledao Marka, zatim ponovno Anu. Sjedite, molim vas. Ana je sjela. Srce joj je počelo lupati brže. Ante Barić je taj koji je poslao vašeg sina k meni. A u poruci? Doktora Novak je zastao, tražeći prave riječi. U poruci piše nešto što će možda biti teško za čuti. Marko je prišao majci i uhvatio ju za ruku. Ante piše da je Tomislav njegov sin. Tišina je zavladala sobom. Ana je curila u doktora Novaka, ne vjerujući proprija uha. To nije moguće, šapnula je. Gospođo, Ante je moj pacijent već 5 godina. Ima Alzheimerovu bolest u početnoj fazi. I kad je saznao da je terminalno bolestan, počeo je tražiti svoju biološku djecu. Tomislav je jedan od njih. Ana je pocrvenjela, zatim pobijeljela. Ali, kako, mi smo u braku 20 godina. Ante kaže da je Tomislav usvojen kad je bio beba. Da su njegovi posvojitelji nikad nisu rekli istinu. Marko je gledao iz majke u doktora Novaka, ne razumijevajući potpuno što se događa. Mama, upitao je tiho, što to znači? Ana je kroz suze pogledala sina, zatim nesvjesnog muža. Znači da možda postoji nada. Dr. Novak je objasnio situaciju. Ante Barić, uspješni je poduzetnik iz Slavonskog Broda, godinama je tražio svoju biološku djecu koju je bio prisiljen dati na posvajanje kad je bio mlad i siromašan. Kad je saznao da ima Alzheimera i da mu je ostalo još 1-2 u lucidnom stanju, odlučio je pronaći ih sve. Ante je spreman platiti sve troškove liječenja, rekao je doktora Novak. Ali više od toga, on ima istu vrstu raka kao i vaš muž. I kod njega je bolest u remisiji zahvaljujući eksperimentalnom liječenju koje provodimo. Znači otac se može ozdraviti? Upitao je Marko. Oči mu se zasvjetlile po prvi put u mjesecima. Možemo pokušati. Ali moram biti iskren. Uspjeh nije garantiran. Ovo je eksperimentalna terapija. Još uvijek u fazi testiranja. Ana je držala Tomislavovu ruku. Suze joj se otkotrljale niz obraz. Što trebamo učiniti? Prije svega, trebamo ga stabilizirati i prenijeti u kliniku. Također. Doktora Novak je zastao. Ante bi volio upoznati sina. Sljedećih sat vremena bilo je burno. Hitna je stigla i prenijela Tomislava u kliniku, a Marko i Ana su slijedili doktora Novakov auto. U bolnici je već čekao stariji čovjek koji je Marko prepoznao, isti onaj čovjek koji mu je dao poruku. Ante Barić bio je to drugačiji nego prije 3 dana. Obučen je bio u skupi odijelo, kosa mu je bila počešljana, ali oči su mu i dalje bile pune tuge i nade. Ti si dječak koji je donio poruku, rekao je Antu tiho. Da.
Jeste li stvarno moj djed? Upitao je Marko direktno. Ante je nasmiješio, a suze su mu navrale na oči. Da, dečko. Vjerojatno jesam. Ana je stajala u stranu, još uvijek u šoku od svih informacija. Ante se okrenuo prema njoj. Gospođo, znam da je ovo teško, ali volim svog sina, iako ga nikad nisu smio odgajati. I učiniti ću sve da mu spasim život. Zašto ga niste zadržali? Upitala je Ana tiho. Ante je uzdahnuo duboko prije odgovora. Bio sam mlad, glup i siromašan. Tomislavova majka je umrla pri porodu, a ja sam imao 16 godina. Nisam imao posao, nikakvog novac, ništa. Mislio sam da će mu biti bolje s obitelji koja mu može pružiti sve što ja nisam mogao. A sad? Sad imam novac, ali nemam vremena. Alzheimer je okrutan, svakim danom zaboravljam još malo svoje djece. Moram ih pronaći prije nego što ih potpuno zaboravim. Dijar, Novak je prekinuo razgovor. Tomislav je stabilan. Možemo početi s terapijom sutra, ako se slažete. 3 tjedna kasnije, Tomislav je sjedio u kliničkoj postelji, značajno snažniji nego kad ga je Marko dovezao te kišovite noći. Eksperimentalna terapija je funkcionirala bolje nego što je itko očekivao. Ali pravi obrat dogodio se kad su stigli rezultati dna analize. Dijar, Novak je ušao u sobu s papirima u rukama, čudan izraz na licu. Tomislav, Ana, Marko, imam neočekivane vijesti. Svi su ga pažljivo gledali. Dna analiza pokazuje da Ante i Tomislav nisu biološki povezani. Tišina je zavladala sobom. Kako to? Upitala je Ana. Ante je pobrkao ime. Onaj kojeg je tražio zove se Tomislav Perković, ne Petrović. Živi u Osijeku. Marko je pogledao oca, zatim doktora Novaka. Znači, djed nije moj djed. Ne u biološkom smislu. Ante, koji je sjedio u uglu sobe, počeo je tiho plakati. Znači, opet sam pogriješio. Opet sam nekome uskratio šansu. Ali Tomislav ga je prekinuo, govoreći jasno po prvi put u tjednima. Ante, ti mi možda nisi biološki otac, ali si mi spasio život. I više od toga, dao si mojoj obitelji nadu kad smo mislili da je sve izgubljeno. Ana je pristupila Antu i stavila mu ruku na rame. Dali ste nam najveći dar koji postoji, život mog muža i nadu za našu obitelj. Marko je pogledao sve odrasle oko sebe i rekao nešto što nitko nije očekivao. Možda niste moj pravi djed, gospodine Ante, ali biste mogli biti obitelj koju smo odabrali. Ante je podigao pogled. Suze su mu se otkotrljale niz obraz. Što to znači? Znači da ne morate biti sami dok tražite svoju pravu djecu. Možete biti s nama, a mi ćemo vam pomoći da ih pronađete. Dijar, Novak je promatrao scenu s osmijehom. U svojoj 30-godišnjoj karijeri vidio je mnoga čudesna ozdravljenja, ali ovo je bilo nešto posebno. Ante, rekao je doktora Novak, imam prijedlog. Što mislite o tome da osnujemo fond za pomoć oboljelima od raka koji nemaju sredstva za liječenje? Možemo ga nazvati Poruka nade u čast Markovom činu. Ante je zastao, razmišljajući. To je savršena ideja. Marko se nasmiješio, prvi put iskreno u mjesecima. I možemo pomoći i drugoj djeci da pronađu svoje roditelje, kao što ću i ja pomoći vama. Sljedećih nekoliko dana, atmosfera u klinici bila je električna. Dijar, Novak je radio dan i noć na organizaciji fonda. Ante je pokazivao neobičnu energiju usprkos svojoj bolesti. Tomislav se osjećao dovoljno snažno da pomaže u planiranju, dok su Ana i Marko bili odgovorna za praktične detalje. Trebamo advokata, rekao je doktora Novak jednog jutro kad su se svi okupili u njegovom uredu. I trebamo pronaći prostorije za fond. Imam prijatelja koji je advokat, rekao je Tomislav. Nikola Jurić. Radio je pro bono slučajeve za siromašne obitelji. Ana je zapisala ime u bilježnicu. A što se tiče prostorija, možda bismo mogli unajmiti nešto blizu klinike. Ante je tiho slušao razgovor, a zatim je progovorio. Imam zgradu u centru Zagreba. Prazna je već 3 godine. Možemo je koristiti besplatno. Svi su pogledali Antu s iznenađenjem. Ante, rekao je doktora Novak, jeste li sigurni? Potpuno. Što je smisao zadržavanja prazne zgrade kad možemo pomoći ljudima? Marko je prišao Antu i uhvatio ga za ruku. Djedu Ante,
Vi ste najbolji čovjek kojeg poznajem. Ante se nasmiješio kroz suze. Ne, sine. Ti si me naučio što znači biti dobar čovjek. Dijar, Novak je nastavio s objašnjavanjem plana. Trebat ćemo i medicinsko osoblje koje će volontirati. I društvene radnike koji će pomagati obiteljima da navigiraju kroz sustav. Ja poznajem nekoliko medicinskih sestara koji bi voljele pomoći, rekla je Ana. Radile su s mojim mužem u bolnici i vidjele su koliko obitelji prolaze kroz isto što i mi. Odlično. A što se tiče društvenih radnika? Možda bismo mogli kontaktirati Fakultet za socijalnu skrb, predložio je Tomislav. Studenti završnih godina trebaju praksu. Ante je ustao i prišao prozoru koji je gledao na Zagreb. Dijar Novak, koliko obitelji mjesečno prođe kroz vašu kliniku s istim problemom kao što je bio naš? Previše. Možda 20, 30 obitelji mjesečno. Mnoge od njih nemaju sredstva za privatno liječenje, a državni sustav je preopterećen. Ante se okrenuo prema skupini. Onda ćemo im pomoći svima. Koliko god treba. Ana je pogledala muža s ponosom. Ova obitelj, nastala u najtežim trenucima, postajala je snaga za promjenu. Ante, rekla je Ana polako, trebamo razgovarati i o vašoj djeci. O praviljavima za pronalaženje vašeg sina u Osijeku. Ante se vratio za stol i sjeo. Dijar, Novak je već kontaktirao Tomislava Perkovića. Pristao je na susret. Ali zastao je, bojim se. Zašto? Upitao je Marko. Što ako me mrzi? Što ako ne može oprostiti što sam ga napustio? Tomislav je prišao Antu i stavio mu ruku na rame. Ante, ja vam mogu reći ovo iz perspektive oca. Kad vidim koliko je Marko hrabar i koliko me voli, znam da bi oprostio sve ako bi to značilo da može imati oca u svojem životu. Ali vaš sin ima vas. Moj sin je odrastao bez oca. Vaš sin je odrastao, što znači da ima priliku imati oca sada, rekla je Ana blago. Ne možete promijeniti prošlost, ali možete oblikovati budućnost. Dijar, Novak je prekinuo razgovor. Ante, trebam vam reći nešto važno o vašem sinu. Kad sam ga kontaktirao, njegova prva reakcija nije bila bijes ili gorčina. Što je rekao? Pitao je jesi li zdrav i što može učiniti da te upozna. Ante je zaprepašten pogledao doktora Novaka. Stvarno. Stvarno. I još nešto. Ima tvoje oči i tvoj osmijeh. I kad sam mu rekao tvoje ime, rekao je da je često sanjao o tebe. Suze su krenule Antu niz lice. Čini se da sin nije jedini koji je sanjao, primetio je Tomislav s osmijehom. Te večeri, dok su planirali detalje fonda, Marko je postavio pitanje koje je sve zabrinjavao. Djedu Ante, što će se dogoditi s vašom bolešću? Hoće li se Alzheimer pogoršati? Ante je pogledao dječaka koji je postao kao unuk njemu. Hoće, sine, ali dok je mogu, želim učiniti sve što mogu da pomognem drugima. I želim pronaći vrijeme da upoznam svoju djecu. Hoćemo li se i dalje viđati kad pronađete svoju pravu obitelj? Ana i Tomislav su pogledali jedan drugoma. Srca im se stegnula od Markovog pitanja. Marko, rekao je Ante čvrsto, ti si moja prava obitelj koliko i bilo tko drugi. Ništa se neće promijeniti. Obećavate? Obećavam. Vi ste obitelj koju sam odabrao, a ja sam obitelj koju ste vi odabrali. Dijar, Novak je promatrao scenu, svjestan da svjedoči nečemu rijetkom, stvarnom rođenju obitelji kroz ljubav, a ne samo kroz krv. Ante, rekao je doktora Novak, mislim da trebamo organizirati susret s vašim sinom što je prije moguće. Svaki dan je važan. Slažem se, ali... Ante je pogledao Tomislava, Anu i Marka. Želim da idete sa mnom. Potrebna mi je moja obitelj kad upoznam svog sina. Naravno da ćemo ići, rekla je Ana bez oklijevanja. I ja ću poštenije zabilježiti sve za fond, dodao je Marko. Možda možemo pomoći i drugim obiteljima da se ponovno okupi. Tomislav je klimnuo glavom. Ante, vi ste nam dali šansu za novi početak. Sada je naš red da vama damo istu priliku. Te noći, dok se Marko priprema za spavanje, pitao je majku. Mama, mislim da je ovo najbolji mjesec u mojem životu. Zašto, sine? Zato što sam našao obitelj koju nikad nisam znao da trebam i pomogao sam nekome drugome da pronađe svoju obitelj.
Ana je zagrlila sina. Ti si naš mali heroj, Marko. I Ante je u pravu. Ti si najmudrije dijete koje poznajem. Mama, sad mislim da razumijem što znači biti obitelj. A što to znači? Znači biti tu za nekoga čak i kad ne moraš. Znači voljeti nekoga čak i kad to nije lako. I znači nikad ne odustati od onih koje voliš. Ana je zaplakala od ponosa. Točno to, sine. Točno to. 3 dana kasnije, svi su se ukrcali u doktora Novakov automobil i krenuli prema Osijeku. Putovanje je bilo tiho. Svatko je bio zaokupljen vlastitim mislima. Ante je držao fotografiju svojeg sina koju mu je doktora Novak dao, visok čovjek s tamnom kosom i očima koje liče na Antove. Kako se zove? Upitao je Marko. Tomislav, kao i tvoj otac. A djeca mu se zovu Luka i Petra. Koliko im je godina? Luki je 8, Petri 10. Marko je zastao. Petra je bila iste godine kao i on. Možda bi se mogli igrati dok vi i ujak razgovarate. Ante se nasmiješio kroz suze. Siguran sam da bi im se svidjelo upoznati bratića. Kad su stigli u Osijek, našli su skromnu kuću na periferiji grada. Vrt je bio zaposlen, a na prozorima su bile cvijeća. Ante je zastao pred vratima. Ruka mu je drhtala kad je kucao. Vrata je otvorio visok, mršav čovjek koji je ličio na stariju verziju Ante. Kad je ugledao starca, njegovima očima su se napunile suze. Tata, šapnuo je. Sine. Ante je proširio ruke. Tomislav Perković je pao u očev zagrljaj, a obojica su počeli plakati. Marko je gledao scenu, osjećajući kako mu se i njemu oči napunjuju suzama. Tata, mislio sam da si mrtav, rekao je Tomislav kroz suze. I ja sam mislio da te nikad neću pronaći. Iza Tomislava su se pojavila 2 djeteta, djevojčica s velikim smeđim očima i dječak s kovrčavom kosom. Djedek? Upitala je Petra nesigurno. Ante je čučnuo i zagrlio unučad koju vidi po prvi put. Da, dragi moji, ja sam vaš djed. Dijar, Novak je objasnio situaciju s bolešću. Ana i Tomislav Petrović su se predstavili kao obitelj koja je pomogla Antu. Djeca su se brzo sprijateljila, a Marko je bio sretan što konačno ima nekoga s kim se može igrati. Te večeri, dok su djeca igrala u vrtu, a odrasli su razgovarali o planovima za liječenje, Marko je sjedio s Petrom na ljuljaški koju je njezin otac napravio. Jesi li tužna što je tvoj djed toliko dugo bio nestao? Upitao je Marko. Petra je klimnula glavom. Ali sad je tu. I ti si s njim došao. To znači da nismo sami. Marko se nasmiješio. Nikad nećeš biti sama. Sada imaš veliku obitelj. 6 mjeseci kasnije. Zagreb, travanj 2024. Fond Poruka nade pomogao je već 20 oboljelih od raka da dobiju potrebno liječenje. Ante Barić, unatoč Alzheimerovoj bolesti, aktivno je sudjelovao u radu fonda, a oba Tomislava su se potpuno oporavila. Marko, sada 11 godina star, redovno je posjećivao Antu i pomagao mu u potrazi za njegovima biološkom djecom. Do tada su pronašli sve, kćer u Rijeci, sina u Osijeku i još jednog sina u Dubrovniku. Tomislav Perković iz Osijeka također se oporavio zahvaljujući istoj terapiji, a njegova djeca, Petra i Luka, postali su Markovi najbolji prijatelji i česti gosti u Zagrebu. Jednog sunčanog popodneva, Marko i Ante sjedili su u parku Maksimir, hraneći patke. Marko, rekao je Ante tiho, jesam li ti ikad zahvalio što si donio tu poruku? Ne morate mi zahvaljivati, djedu Ante. Vi ste spasili mom tati život. Ali ti si spasio moj, odgovorio je Ante. Dao si mi obitelj kad sam mislio da sam sasvim sam. Marko se nasmiješio. Znate što, djedu? Mislim da su najbolje obitelji one koje biraš da pripadaš, a ne one u koju se rodiš. Ante je zagrlio dječaka. Grlo mu se stisnulo od emocija. Ti si najmudrije dijete koje sam ikad upoznao. Dok su sjedili u parku, gledajući kako se život Zagreba odvija oko njih, obojica su znala da je jedna kišovita oktobarska noć promijenila ne samo njihove živote, već i živote mnogih drugih koji će imati koristi od fonda koji je nastao iz jedne jednostavne poruke. Nekad je dovoljno jedan čin hrabrosti, jedan trenutak kada čovjek ne odustane, jedna poruka puna nade da se promijeni sve. I nekad obitelji ne nastaju kroz krv, već kroz ljubav, razumijevanje i zajedništvo u najtežim trenucima. Kao što je doktora Novak rekao te prve noći,
ponekad najmanji postupci dovode do najvećih promjena. I Marko Petrović, dječak koji je krenuo kroz kišovite zagrebačke ulice s porukom za nepoznatog liječnika, dokazao je da je baš to istina. 2 godine kasnije, Ante je pronašao svu svoju djecu. Njegova bolest je napredovala, ali svaki dan koji je proveo s obitelji Petrović i svojom biološkom djecom bio je ispunjen ljubavlju i smislom. Marko je nastavio posjećivati sve starije osobe u domu gdje je Ante završio svoje dane, noseći im poruke nade i pokazujući da dobrota jednog djeteta može promijeniti svijet. A kad god bi netko upitao Marka što ga je naučila ta noć kad je hodao kroz kišu, odgovorio bi isto. Naučila me da nikad ne smijem odustati od onih koje volim. I da ponekad čuda ne dolaze s neba, već iz srca ljudi koji su spremni učiniti sve za druge. Ako vam se svidjela ova priča, ostavite svoje mišljenje u komentarima i, naravno, kliknite sviđa mi se i pretplatite se. Aktivirajte zvono kako ne biste propustili nijedan video. Zagrljaj i vidimo se uskoro.